Kako da očistiš svoj post od nedostataka i žalosti? Kako sreće ulazi u srca siromašnih i onih u potrebi koji će se radovati bajramo kao i ti? Uzmi u obzir ove predaje. Od sina Basovog, Bog bio zadovoljan sa njime, se prenosi da je rekao Boži poslanik miri spas nekaj na njega nam je naredio da izdvajamo milostinju toku Ramazana, odnosno sada katul fitr, kako bi time očistili svoj posto družnih postupaka, grijeha i da bi nahranili siromašne. Pa je stoga sada katul fitr obaveza svakom muslimanu da ga udeli za sebe i za one za koje je dužan da potroši kao što su supruga i deca. Ako toga dana ima više hrane za sebi i svoju porodicu, nije uslov da posjeduje određenu svotu novca, a količina na kojoj obaveza da svaka osoba udeli je sa merna jedinica zrna voća i hrane kojim se ljudi hrane kao što su hurme, perinač i sočiva od Omerovog, Bog bio zadovoljan s njime, se prenosio je rekao Boži poslanik Meri spas neka njega naredio izdvajanje sade katolfitara i to jedan sa pšenice ili ječma slobodnom čovjeku i robu muškarcu i ženi maloletnom i punoletnom muslimanu i naredio je njegovo izdvanje pre nego što ljudi izađu do obave bajramsku molitvu ili zadnji dan Ramazana nakon zalaska sunca. Bolje je to učiniti pre bajramske molitve, a nema smetnje da se to obavi dan ili dva ranije, to je 28. dana, jer mjesec Ramazan može da ima 29 ili 30 dana, a nije dozvoljeno da se zakasni i udeli nakon bajramske molitve. A koga ne izdvoji na dan bajrama, on je grešan, osim onaj koji ima opravdanje. Zato treba povesti računa o tome, kao što se vodi računa da se stavi lep miris i obuče lepa odeća, rekao izvišeni Bog u Kur'anu, o vernici, udelite deo onoga čime vas mi opskrbljujemo, pre nego što dođe dan kada neće biti ni otkupa, ni prijateljstva, ni posredništva, a nevernici sami sebi nepravdu čine.